Predstavnički dom federalnog parlamenta nije se ove sedmice izjasnio o predloženim izmjenama zakona o penzijsko-invalidskom osiguranju i zakona o radu. To bi se moglo desiti naredne sedmice, do kada bi stav trebala zauzeti nadležna tijela i zakonodavno-pravna komisija. Oko zakona o radu ponovo se lome politička koplja. Dok iz vladajuće koalicije ističu kako su izmjene i dopune potrebne kako bi se ovo zakonsko rješenje poboljšalo i učinilo praktičnijim, u opoziciji su kategorični. Zakon se mijenja na štetu radnika. Ovim izmjenama se obezvređuje kolektivni ugovor. Čak ako radnici kolektivnim ugovor imaju i veća prava, ta prava neće im garantovati da će moći i uživati. Primijećena je u nekim segmentima kolizija između zakona, ugovora o radu, pravilnika o radu i kolektivnih ugovora. Precizirano je sada zakonom da se primjenjuje onaj propis koji je za radnika povoljniji. Postoji saglasnost oko uvođenja obaveze oglašavanja slobodnih radnih mjesta u svim preduzećima u kojima je vlada većinski vlasnik, ali ne i oko namjere vlade da se vrati nadležnost federalnoj inspekciji da u saradnji sa kantonalnim inspekcijama vrši nadzor u ovim preduzećima. Iz SDA nisu kazali da je klub zastupnika HDZ-a pripremio amandmane kojim će osporiti nadležnost federalne uprave za inspekcijske poslove i tražiti podjelu nadležnosti da to pređe na kantonalne službe. Vidjet ćemo kakav će biti odgovor od SDA, odnosno da li će po ko zna koji puta zapravo udovoljiti ucjenama iz HDZ-a da bi ovaj zakon dobio, odnosno izmjene ovog zakona dobile potrebnu većinu. Različiti stavovi i prema izmjenama zakona o penzijskom i invalidskom osiguranju. Za vlast je to važna reforma, a za opoziciju... Zakon o PIO treba da bude jedan stup međugeneracijske solidarnosti. Mi ovdje imamo međugeneracijsku pljačku. Tretirati ovaj zakon o PIO sa pričom da će to dovesti do stabilnosti fonda penzijskog i invalidskog osiguranja, to dvoje nije u relaciji. Znate, ono što samo može dovesti do stabilnosti fonda jeste rast zaposlenosti i punjenje fonda sa dodatnim iznosima doprinosa. Za SDP zakon nije prihvatljiv jer smatraju kako daje prednost novim u odnosu na 400.000 postojećih penzionera. Iz vladajuće koalicije ipak ističu kako se radi o reformskom zakonu od kojeg se puno očekuje. Zadržan je koeficijent 13,6 koji prema vladi garantuje održivost penzionog sistema. Zakon i ima za cilj da prije svega stabilizira fond, da se zaustavi deficit koji je sada, kao što je poznato, oko 200 miliona i da se vrlo brzo, znači, omogući njegovo povećanje, što bi otvorilo put za povećanje penzija. A transparentnije je samo preračun bodova, a sistem računanja ostaje isti. Možda i nije najbolje rješenje, ali naravno u primjeni ovog zakona, ako se ukažu određene nepravilnosti ili neke nedoumice, naravno mi ćemo se potruditi da zakon ispravimo i da ga dovedemo u što bolje stanje. Ukupno 91 amandman podnesen je na prijedlog zakona o PIO, a 7 na izmjene i dopune zakona o radu. Poslanici se ipak nisu izjašnjavali, jer stav o amandmanima trebaju zauzeti nadležna tijela i zakonodavno-pravna komisija. Prema najavama, sjednica će biti nastavljena najvjerovatnije iduće sedmice.